Ovaj kosovski poduzetnik prije više od godinu dana pokrenuo je Facebook grupu u kojoj potiče svoje sugrađane da ne kupuju proizvode iz Srbije. U prvih tjedan dana od osnivanja grupa je prikupila 5000 članova, a do danas je taj broj porastao višestruko. Ova inicijativa je miroljubiva i neće ugroziti odnose među zajednicama u Republici Kosovo. Nećemo stvarati mržnju prema pripadnicima srpske zajednice koji žive na Kosovu, ali ćemo stvoriti svijest da ekonomski ne jačamo državu Srbiju. Ovih dana grupa je dosegla više od 105.000 članova i sastavljamo strategiju i politike grupe koje naših 15 članova vijeća moraju provoditi u roku od 6 mjeseci. Radimo na osnovu te strategije i bila je izuzetno uspješna, pogotovo nakon barikada postavljenih na sjeveru. Piraj kaže kako će nastavljati motivirati trgovine i restorane na Kosovu da uklone proizvode iz Srbije. Iako tvrdi da je njegova kampanja uspješna, još uvijek ne želi reći koliko se trgovaca zaista odazvalo njegovoj inicijativi. Neke trgovine proizvode iz Srbije bojkotiraju čitavo desetljeće. Trgovine koje su se pridružile bojkotu, sada primjerice proizvode koje su prije nabavljali iz Srbije, jednostavno zamjenjuju proizvodima koje nabavljaju iz drugih zemalja. Ova vlasnica nekoliko trgovina na Kosovu od nove godine odlučila još dva velika brenda koji dolaze iz Srbije maknuti sa svojih polica. Nije nikakav problem proizvode iz Srbije zamijeniti proizvodima iz drugih zemalja, jer ih ima. Neki dolaze iz Albanije i Makedonije, Turske i drugih evropskih zemalja. I za ova dva brenda kao što je Bravo, nadamo se da ćemo nabavljati iz Austrije, jer je to njihova proizvodnja, a Coca-Cola iz Mađarske ili Turske. Da je kampanja živa, vidi se i na kosovskim ulicama. Na mnogim javnim površinama naljepnica koja simbolizira bojkot poziva građane da ju podrže. Nalazi se i u pojedinim trgovinama koje se drže administrativne uredbe, prema kojoj se pored svakog proizvoda nalazi zastava zemlje porijekla. Produkt od Srbije, Dugo bojkotujem proizvode iz Srbije i nastavljam s tim sve dok imamo naše proizvode i proizvode drugih zemalja poput Hrvatske, Slovenije i drugih, zašto da ih kupujemo od Srba kad svi znamo kakve smo muke imali s njima i još patimo zbog njih. Ne, ne kupujem srbijanske proizvode, potpuno ih ignorišem. Iz Kosovskog poslovnog saveza poručuju kako žele privući investicije i održavati dobre ekonomske odnose sa svima. Kosovski potrošači su demokrati, poručuje predsjednik te organizacije, ne gledaju odakle dolaze koji proizvodno Srbija je politička iznimka. Mi imamo velike probleme sa Srbijom i to sve u pravcu političke. U pravcu ekonomske mi prošle godine uvozili smo više od 370 milijuna eura robe. Isto tako izvoz smo imali manje od 1%, jer naši proizvodi ne ide u Srbiju, niti želi njihovi kupci da upotrebe naše proizvode. U brojkama, prema podacima Statističkog zavoda Kosova, u Srbiju se izvezlo robe u vrijednosti od gotovo 60 milijuna eura. Normalizacija odnosa tek se treba reflektirati i na ekonomiju, a dotad svoje građane, kosovske institucije ipak prvenstveno pozivaju da kupuju domaće. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Priština.